Dobar vam dan, dragi gosti. Poštovani ravnatelju, dragi učitelji i djelatnici škole, cijenjeni roditelji i učenici, dobro nam došli. U današnju svečanost povodom dana škole i završetka nastavne godine obavili smo s polaznici Maloga i Velikog zbora sa svojom voditeljicom Jom Brink. Smo naši zajedno izvade još dvije pjesme. Enten Fini Stanislava Femenića i Igora Kukuljevića, te Moja baka Ivana Josipa Skendera. Učenici Maloga zbora zatim izvode pjesmu 2 i 2 su 4. Enten Fini, Sara Catini, Enten Fini.
Kako je kad učenici predmeti u školi progovore, pokazat će nam učenici 4. B razreda koje je pripremila učiteljica Andreja Juranić-Nezić. Sve će začiniti i Dress and Less Dress Again koji nas vraća u davne ljetne plesne večeri. Thank you.
učenici čitalačkog kluba na engleskom jeziku i dramske skupine sa svojim voditeljicama Martinom Tomorad i Željkom Meštrović-Kruhak za nas su pripremili dvojezičan igrokaz Peter Pan osmišljen prema predstavi Jamesa Matthew Barriera. Oni nas vode u čaroban svijet dječje mašte. This time in London, in a quiet street, in a corner house that is home to the Rowling family. Peter Pan chose that place because there were people who believed in him. Josie, hurry up, please. We can't be late to the party. Mrs. Darling believed that Peter Pan was the spirit of youth, but Mr. Darling... Mary, quite a quiet time, you're not going to the party. If I don't go to the party, I can't show up at the office anymore. Was a practical, his voice blowing Michael believed that Peter Pan was a real person and made him the hero of their games. Here, Peter Pan! Never! I'm going to teach you a lesson because you cut my hand and turn into a crocodile. What? Wait a second, boy. Oh no, no, not you, father. See, he's Peter Pan and I'm Captain Hook. Yeah, he's Hook and you're Pan. Did you by any chance see my tie? Where is my tie? Are you looking for the tie, father? Yes, the silk one. There's father's tie. Oh my god, my tie. It's my last clean one. George, honey, hurry up. We must go. Look, Mary, my last time. Oh, George. It's not his fault, father. It's found in the story. Wendy told us. Wendy, the story. I should have known. Wendy. Yes, father? Can you explain? Oh, mother, you look so beautiful. Thank you, Wendy. This is just my old dress that I readjusted specially for this dance. Mary, please, my tie. What have I done? Don't worry, George. We'll fix it easily. There's no excuse for that kind of behavior, Wendy. Didn't I tell to not tell those stupid stories to the boys? But they're not stupid. Oh, yes, they are. Captain Hane and Peter the Pirate. Which is that, father? Bad pirates. Nonsense. That's absolute nonsense and done. Well, George. Now, George will say what he thinks. Here, calm down. Mary, the child is growing up and it's about time she gets her own room. Father! I'm serious, young lady. This is your last night in the children's room. This is my last word on this subject. Father, I don't want to grow up. My dear, don't worry about it. He called Peter Pan's voices. Absolutely not. I'm sure he didn't mean it that way, Wendy. Your father is stressed out, but he loves you all very much. Mother, I have his shadow. Whose shadow? What? I have Peter Pan's shadow. He left a chip and I saved it. Okay, of course. Go to sleep. Good night. Sada priča kreće dalje, na jeziku bajke i mašte, u zemlju koju svako dijete poznaje. Sorry.
probudi se, on je ovdje. On je ovdje, to je Peter Pan. Bravo Peter Pan, ja sam Michael. A ja sam John, kako ste? Ja sam dobro. Ne, idemo. Kako ste? Peter nas vodio nigadarsku! Nas! Naravno, ne mogu ostaviti Michaela i John same. Pa u redu, ali morate slušati naredbe. Da, gospodine, na zapovijed. Peter, kako ćemo stići u nigadarsku? Letit ćemo, naravno, to je barem lako. Vi ste sretni, svi letite. Mislim, Peter si palačinke! Veselo i... Ja na more i praznik. Sada pokušajte. Svi? Što je s vama? Zvončice, zapravio sam na vilski prag. Sada mislite, sreće nam daje krila. Sad mislim na zaljev, sirena. A ja nam usrši prog. Ja ću biti hrabri indijan. Mi letimo! Evo tog zlog duha smi,
Ne, dječki, zaboravimo našu pravu majicu. Ima li ona velike uši i rep? Ne, to je naš pas, Nora. Ja sam imala majicu, kako je bilo? Prilično, to je drago. Ja sam imala bijelo na štapu. To nije majka. Wendy, ko li mi naša majka? Želim kući. Pozdravo, majka. Kad jednom odrasete, pored pa više nema. Idemo. You're back? Yes, Daddy. You're back except the lost boys. They're not ready to grow up. Yes. Who are the lost boys? I'm ready. What? To grow up, Dad. I'm ready. Oh, dear. Everything he needs time. Oh, Mother, he was wonderful. Gingerbread, lost boys, Indians, Peter Pan. He was the best of all. And finally, we took, and here we are. Mary, I'm going to bed. What now, Mary? Did you see that? I have a strange feeling that I knew that boy, but it was very long time ago. I was very young. Učenica 6. B razreda recitirat će pjesmu Dobriše Cesanića Voćka poslije tiše, koju je pripremila s učiteljicom Jelenom Halundes. Dobriša Cesanić, Voćka poslije kiše. Gle, malu voćku poslije kiše. Puna je kapi, pa ih niše.
i blješti suncem obasjana, čudesna raskoš njenih dana, al ne se sunce malo prosteje, nestane sve te čelije. Ona je opet kao prvo, obično, jadno, malo drevo. Igrokaz, najljepši cvijet, reumatični kišobran, priča o prijateljstvu i pomaganju koja uči djecu kako se u nevolji prepoznaju pravi prijatelji, izvode učenici 4. A razreda koja je pripremila učiteljica Božena Kralj. Kako je krasan život, livada je okupana sunce, sunce daje lijepi, žuti ton cijeloj livadi. O čemu pričaš, neugodni cvijete, pogledaj moje žute lagice, to ti je prava istinska žuta ljepota. Sve je puno mirisa, boja, pogledaj ko samo ove petra srtije, izgledaju poput malih letetih slikovnica. Ah, to nije ništa prema mojoj ljepoti. Pogledajte moja svoje plave lakice, kao da se sam nebeski svoj pogleda u njima. Nisam ih prekrasan. Da, možda si prav, kolega, ali zar ne misliš da je onaj ljubičasti cvijet tamo u svojoj isto tako prekrasan, a kako samo lijepo miriši. U pravu si. Ali ja mislim da ste vi svi ipak samo obični, neugodni cvjetovi. Pogledajte molim vas malo gore. Vidite li onaj bijeli oblak? To se bijela boja moje platnica ogleda u njemu. To je istinska ljepota koja ispunjava ovu livadu. Možda si u pravu, ali mislim da ništa ne može nadmašiti ljepotu ove livade. Kako mi ljude oči njeno zrenje. Pravo je narančasti cvijet, tako nam je lijepo ovdje na livadi. A te podo što nam daje snagu u tuštinu i ta lijepova svježina, što nam vjetar donosi. Pravo je ljubičasti cvijet, tako nam je lijepo ovdje na livadi. Divan je život na livadi, sretni smo skupa. I ništa nas neće rastaviti. Bak se nalazi, vi ne vidite da je od svog ključka. Ja sam predodređen za život na nekom drugom, lepšem mjestu. Na mjestu gdje će moja ljepota doći do izražaja. Tamo ću ti glasiti u punoj svojoj ljepoti. Može biti da postoje lepše mjesto, ali ipak mi smo sasvim zadovoljni u ovom našem malom carstvu. I ne bismo ga mijenjali ni za što na svijetu. Nama je najljepše ovdje na livadi, a ti, šarni balisače, pođi tamo gdje ništa te vole. Tiho, čini mi se da netko dolazi. Thank you.
ne budi tužan, nisi sam na svijetu. Nisi jako ozlijeđen, nedostaje ti samo nekoliko latica. Mi ćemo ti pomoći da se oporaviš. Hvala vam, dragi cvjetovi, pravi se prijatelji. Shvatio sam da pravu sreću ne trebam tražiti nigdje drugdje. Vi ste moja sreća. Sad tek vidim da je najveća sreća tamo gdje su pravi prijatelji. Joj, kako to boli! Svako se jutro sve teže otvori. Jednoga se nam neću moći ni pomaknuti. Onda će me jednostavno baciti u smeće. Ajde, stari, poslužio si svoje. Niko neće niko misliti koliko se kiše izvrlo na moja leća. Koliko sam prehrane zbog njena vukla. Kolike hunerice igrite. A najgore je s tom nevukom. Da bi se barem dobro malo i sunčati, bilo bi je lakše. Ali ne, više kada ne smijeće mako suzo. Svi bilo se smijeli. Kada je njegov vrijeme, on mora čučeti u našu normalu. Čini mi se kao da me toliko crni dan čeka je vas, da budem krstozan. Sunce već izašlo, a ti više kada je u mračeni hladni normalu. Ko kaže da se mora zatvoriti kuću? Izađi i ti u šetnju. Osuči svoje bolesne kosti, bit će ti lakše. Ali što je ovo cipri? Zaboravljate kosama. Obični crni kišobran. To sad nije možno. Hajde, iziđi. Iziđi, kišobrane. Ali kako ću ovako ružan crni kišobrani stavi? Ali... A da si suncobran bili onda izašao? Da, kako da bih, ali ja nisam suncobran i gotovo. Ne mogu više što o tome pričati. Dosta s tvojim glupostima, kao da su svi na svijetu lijepi i mladi. Ali ko je ikada vidio suncobrana i kišobrana kako šeta po suncu? I to crni kišobran. Bez brige, prijatelju, ti ćeš uskoro postati suncobran, lijepi šareni suncobran. Sagni se malo, mi ti pokažemo svoju žutu boju, žutu kao izlazak sunca. Hvala Bože, ali ja ne znam što će s vašim bojima. Nemoj zahvaljivati, samo čekaj i gledaj, mi ti dajemo svoju narančastu boju. Narančastu kao zalazak sunca. A mi ti dajemo svoju bijelu boju. Bijelo poput snijega u ranom sječanskom jutru. A mi ti dajemo svoju ljubičastu boju, ljubičastu kao sunarodna usnovna planina. A mi ti dajemo svoju plavu boju, plavu kao tajnovito i šutljivo more. Pa ja sam postao suncobran, pravi suncobran. Da, divni šareni suncobran. Kosti me više ne gove, evo, mogu se sasvim lako kretati. Ni prehlađa više nisam. Hvala ti, svjetovi. Nisam ni promijenio ni živio. Nemoj nam toliko zahvaljivati. Radije je odmah otići u šetnju. Iskoristi sunce. Otići ću na šetnju u zonu. I na plaću ću ići. Ljubit ću se sa svakom sunčanom zrakom. Kako li je sreća biti suncobrani? Juhu! Da je plesati lako, znao bi to svatko. Učenice plesne skupine za nas je pripremila ples What Makes You Beautiful grupe One Direction. Vodi učiteljica Iva Bejuk. Thank you.
Thank you.
ni večeras, kada su svi radosni, on tuguje u jarku. Kako sam jadan i nesretan, svi se pripremaju za ples, a vidi moju panju, sva je ružna i izgažena. Kako ću se samo pojaviti ovakav pred svima, a posebno pred našom divnom kraljicom?
plesne skupine zagrijat će nas još jednom. Ovaj puta plesom uz Shakirinu pjesmu Vaka Vaka. Thank you.
smo našu bogatu i raznovrsnu priredbu kraju, a sada riječ prepuštamo našem ravnatelju, gospodinu Zdenku Kobeščaku. Dobro večer svima. Trebala je ovo biti priredba od 45 minuta, ali vjerujem da vam nije žao što smo produljili, ali još to nije kraj. Predugim dalje, evo, roditelji 4. razreda su mi zamolili da dam priliku još jedan pod učenicama 4. razreda. 4. razred, izvolite. Imali druženje sa našom dragom učiteljicom Boženom. Danas bi joj još jedanput htjeli zahvaliti na svemu. Pripremili smo joj malu recitaciju, te joj poručujemo da nam pošalje par slikica sa putovanja. Bili smo klinci, bili smo mali i u školi ništa nismo znali. Koraci naši bili su sitni, a osmisli tvoji nama jako bitni. Puna torba teška, puno stvari u njoj, ali bila si s nama u borbi toj. Dao si nam zadaće naše, a mi radili kako kome paše. Učila si nas naša prva slova, sve uz tebe prolazilo je bez bola. Čitanje nam je teško palo, nismo znali, ali bilo nam je stalo. Htjeli smo igru i brisak svoj, ali uz odobrenje i osmijeh tvoj. Bila si jaka i čvrsta kao stijena i kad su nam lica bila lijena. Malani, polako počeli smo rasti i tvoju dobrotu nekad znali smo krasti. Škola velika i izgubit smo se znali, ali svoju učiteljicu smo uvijek zvali. Često si bila i tata i mama, sve loše i dobro dijelila si sa nama. Za sve dobrote veliko vam hvala, jer uputiti na dobro uvijek ste nas znala. Učiteljice draga, naša Božena, koračimo dalje, ali uvijek ćeš biti lijepa uspomena. Dakle, ovo je zapravo zahvala, kao što je cijela ova priredba za dan škole, zahvala priredba za jednu godinu koja je iza nas. Ali u ovom trenutku ja bih pozvao kolegicu koju bih htio riječima i glasovima njezinih učenika zahvaliti ne za jednu godinu, ne za 4 godine, nego za 8 godina koje je provela ovdje među nama, a zapravo zbog situacije da nas ima sve manje, da ima sve manje učenika, doista se nekako približava i čas oproštaja, pa bih ja zamolio da pljeskom pozovemo kolegicu Andreju Juranić-Knezić da dođe na pozornicu. A dok ona dođe, ja bih pozvao i njezine učenike, 4. razred. Koji, kao što vidim, imaju isto tako nešto važno za reći, a koliko vidim nešto važno za učiti svoje učiteljice. Samo recite mi s koje strane krećete s ove? Ne, s one. Dobro. Andreja, ti moraš doći ovdje da te kamera ulovi ispred njih. Svašta bismo danas htjeli. I nikad se nikad ne rastati od vas. Zamrznuti vrijeme i ovaj čas. Jer prošli smo puno toga skupa. Tajne će čuvati naša školska klupa. Naši đački dani puni slatke brige i veselim bojama ispunjene knjige.
Sve prepreke smo zajedno puno lakše prošli, da kažemo hvala. Za podršku svakom djetetu. Za svaki like na Viberu. Za svaku fora fotozagonitku. Svako slovo, broju retku. Za svaki osmije koji život znači. Za uvijek vas vole vaši bekači. Danas kada zatvaramo vrata naše stare škole, misli nam na početak 3. razreda polo. Od tada pa sve do ovoga dana, bili ste naša druga mama. S nama ste tugu i radost dijelili, puno nas korisnog za život naučili. Stoga vas molimo, učiteljice draga, kada za nas zatvorite školska vrata, zatvorite i što više ne više, i za njih na ritmo naše više. Dakle, učiteljica koja je odradila u ovoj školskoj godini više od 150 emisija za naš školski internetski radio i više od 20 sati televizijskog programa koji možete pratiti, slušati i gledati na Radio Televiziji Srce Zagorja. Molim vas jedan veliki pljesak. Evo, kolegica Andreje, želimo puno sreće i svako dobro u osobnom i profesionalnom životu. A evo, dok s jedne strane gledamo ove male u prvom razredu, vjerojatno ćete se neki sjetiti da su tako mali i nekad davno u prvom razredu bili i naši učenici osmih razreda. Oni se ove godine opraštaju s osnovnom školom i naravno već polako počinju proceduru upisa u srednju školu. Dakle, vi još imate samo 8 godina pred sobom, kada ćete dočekati ovakav trenutak kakav sad pripada našim osmašima. A običaj u našoj školi već 12 i više godina da se sjetimo i posebno spomenemo i nekako pokažemo na one učenike naše škole koji su uspjeli kroz svih 8 godina zadržati i odličan uspjeh i dobro, primjer, uzor mladom, kako koji. Pa evo, ja bih sad prozvao i pozvao da nam se ovdje pridruži sljedeća mala četa učenika, učenica osmih razreda. A ja vjerujem da ćete vi svaku po naosob pozdraviti pljeskom svakog tog našeg učenika i učenicu, a ja bih sad ovdje iskoristio priliku prije nego što počne prozivati, da, kao što smo evo na početku, pozdravili se naši voditelji sve ovdje nazočne, osobito pozdravim gospodina načelnika koji nam se kasnije pridružio, a onda, budući da je malo zakasnio, sad to mora i odraditi, pa bi zamolio načelnika da dođe ovdje na pozornicu da bi pomogne uručiti nagrade za naše osmaše. Za odličan uspjeh tijekom greški uručivao i dalje. Dakle, za odličan uspjeh za svih 8 razreda pozivam Petru Vračević, 8. A. Petra, tu se priključi nama, tako je. A sada pozivamo jednog mušketira među djevojkama, Lovru Tešić, 8. razred. Evo,
i Lovre zasluženo odradio svoje 4 godine u Orehovici, a onda još 4 u Brestovcu. Sada pozivam mladu damu Viktoriju Herak, koja je ove godine došla k nama, a je nastavila se odlično mišljenje. Nije ona. Pa ćemo pozvati Sabinu Čehulić, osvija Vagoš. A sada 8B razred. Dok se ja sjetim koji je razred, a to je Jelena Puljak. Molim vas da nam pjesmu za Jelenu. A sada pozivam Vanesu Duš iz 8A razreda. Vanesa nam dolazi s ove strane, lijepo. Bravo, napravit ćemo ravnotežu, malo lijevo, malo desno, pa ne se čestitamo ti. Slijedi nam Lana Posavec, osmi razred. I sad, cukrkom culec, Nika Tretinjak, osmi razred. Stići će nam Nika. Evo, vi ćete ostati sad s nama, može tako, lijevo desno, da se svi zajedno nekako posložimo skupa s načelnikom na ovu fotografiju i na ovaj video. Ali to nije kraj, jer kao što znate, običaj je da među zapravo ovim učenicima učiteljsko vijeće traži i zabire, zapravo izbor napravi razredno vijeće osmih razreda, 8A i 8B, s time da se uključuju i učiteljice koje su njih poučavale u razrednoj nastavi. I tako je zapravo i ove godine bilo. I onda je normalno donešena odluka koju učiteljsko vijeće potvrđuje, a to je da će u 2022. 2023. školskoj godini u ovoj generaciji ovaj naslov učenice generacije, sad kad znate da je učenica, ponijeti Sabina. Evo Sabina, da te moj dođeš napred. Evo, načelnik će uručiti ovu lijepu knjigu, fotografiju. Evo. A Sabina je bila vrlo vrijedna ove godine, ovo vam moram pokazati, dakle nije dobila samo priznanje od škole, nego jednu prekrasnu plaketu Mlada Pera za svoje literarno stvaralaštvo pod mentorstvom kolegice Jelene Havanbek. Pa evo, molim vas jedan pljesak i za Sabinu, i za Jelenu, i za sve što se naučili. Čestitam svima vama i želim vam puno uspjeha u nastavku školovanja i svako dobro u životu. Neće vam biti uvijek lijepo, ali neće biti tu uvijek teško. Poslije kiše uvijek dolaze sunce, poslije kiše i poslije sunca kiše. Tako da vjerujem da danas na neki način opraštajući se s njima, prema ćemo to učiniti još i kada će dobiti svjedodžbe, želimo reći cijeloj generaciji 8A i 8B, evo, sretan vam put u daljni život, budite hrabri, budite svoji, imajte svoj cilj, posvetite se tome, onda će se i nebo i zemlja uroditi da vam se taj cilj i ostvari. Evo, hvala vam lijepa, još jedan pjesak kojeg se hvala. Evo, možete. Naravno, iza svakog
od njih i od ovih mladih dečki i cura koji su ovdje na zadnjim klupama smješteni, jer nekako se tu osmaši smjestili, stoji njihova obitelj koja je, evo ga, prije svega podarila im dan života, a onda ih pratila na tom putu i to čini i dalje. Mi smo ih ovdje dobili u školu, već pomalo formirane, i nastavili smo taj put koji se zove odgoj i obrazovanje. I za ove uspjehe koje ste čuli i vidjeli, ali i za uspjehe ostalih naših učenika, jedan veliki dio zasluge pripada i našim učiteljima. Ne bi sad nabrajao na koje smo sve natjecanje išli, ona školska i ona županijska pa i ona državna, ali bih evo u ovom trenutku pozvao Marka da mi doda jednu rečicu, a htio bih apostrofirati od tih brojnih nastupa, a nešto od toga ste vidjeli ovdje i projekata koje smo radili ovdje danas u tijeku programa. Posebno mi je drago da evo mogu pohvaliti naše sportaše koji su evo i u rukometu, i u nogometu, i u odbojci bili izvrsni i koji su zapravo evo osvojili treće mjesto na županijskom iz rukometa i prvo mjesto na županijskom iz rukometa. I to prvo u ovoj starijoj kategoriji koji ih je odvelo na međužupanijsko, onda i državno. Pa vas molim, evo, pozdravite njihovog mentora, gospodina Tomislava Leška. A nije samo to. Naime, gospodin Tomislav Leško će i ovo ljeto biti ovdje s našim učenicima u projektu koji se zove Sportski praznici. Pa evo možda samo nekoliko riječi da pozovemo učenike da se uključe, može? Dobro večer. Ove godine kao ove prošle održavaju se u našoj školi Sportski praznici. Traju od 26.6. do 21.7. Prva grupa je za prve i druge razrede. Nakon toga sljedeći tjedan, nakon prvih i drugih razreda slijedi treći i četvrti, pa treći tjedan peti i šesti i zadnji tjedan oni koji su zainteresirani i voljni dolaziti pod svojim praznicima i družiti se s nama. Svi su pozvani, još uvijek traju prijave i bilo bi nam drago da se podružite s nama još malo. Evo, kao što ste čuli, danas je 21.6. mi radimo full s djecom do 21.7. Evo jedan veliki pljesak za Tomislav i za svi djeci koji su se odrazili. A sada bih s osobitom radošću i zadovoljstvom pozvao jednu kolegicu koja je ostvarila jedan projekt i to uprijevši vlastite snage, snage svoje obitelji i resurse koje ovdje imamo u školi. Nešto od toga ste vidjeli i pratili, jer smo zapravo to već tu priču otvorili u vrijeme prije Božića, pa ste neki od vas bili ovdje kada smo promovirali zagorsku kuharicu. Ali kolegicu koju pozivam ovdje, pozivam i kao mentoricu učenice koja je osvojila prvo mjesto na natjecanju iz engleskog jezika. Prvo mjesto na županijskom natjecanju iz engleskog jezika, što je povijesni uspjeh koji, koliko je meni poznato, iščitavanjem u spomenici škole nikada u ovoj školi nismo imali, pa bi zamolio kolegicu Martinu Tomorak, a vi joj pozdravite velikom pljeskom da dođe ovdje. Evo na video čestitam i zahvaljujem. S time da ja bih morao dodati, makar to mi se malo čudno zvuči, naime, naša škola je prepoznata kao primjer dobre prakse u mnogim aspektima. I na inzistiranje ljudi, ekipa ravnatelja iz dečkih osnovnih škola 29. lipnja dolazi u posjet našoj područnoj školi i našoj matičnoj školi kada ćemo predstaviti neke od projekata koje imamo u školi. Svakako bih tu izdvojio projekt CSI Brestovec Orehovički koji je višednevni, višegodišnji, koji uključuje renomirane znanstvene institucije i policiju i ostale.
naše robotičarke i robotičare koji rade izuzetne stvari. Isto tako i ovaj projekt koji nosi kolegica kuharica i učiteljica, i učiteljica i kuharica, sve zapravo u jednom. Pa molim bi samo možda, ako želiš, par riječi o tome, gdje će se zapravo sve to dalje razvijeti, ukoliko misliš da je to zgodno, da možda i najavljiš neke stvari. Evo, dobro večer svima. Nisam se nadala, pa se nisam pripremila, ali eto, projekt s kuharicom kreće dalje u nove pobjede, pa evo jedna, neću se pominovati koje, jer se ono, jedna velika izdavačka kuća u Hrvatskoj će izdati novu izdanju kuharicu, s novom izdanju, s nekim dopunama, pa tema se jedna međunarodna suradnja s jednom fotografinom iz Londona, koja je bila profesionalni fotograf Gordonu Remziju, upravo poznatom. I eto, cijelo ljeto je radno za mene. Hvala. I evo, nekako na kraju, ja bih ipak zamolio gospodina načelnika da on stavi točku ili botočku na kraju svega. Osobito mi je drago da i ove projekte koje smo odrađivali i ono što je još u planu smo odradili uz pomoć općine, pa evo zamolit ću načelnika da kaže par riječi na kraju ove svečanosti koja je trajala sat i pol vremena, dva školska sata, ali nadam se da nije bilo previše, načelnik će zvoniti. Dobro večer svima, ja bom stvarno kratak, pošto je da vas imala lijepo tu ugodno topla. Lijepi pozdrav svima, drage djece, učenici. Zasjeli ste u novoj, najljepšoj haljinici. Ne, prekrasna. Prekrasna predstava, pokazali ste da znate učiti i da znate to pokazati svima nama. I to vam puno hvala. Pozdrav svim roditeljima, hvala što uvažite svoju djecu, što vidi se trud, ne može sve škola, ne može sve profesori, učitelji napraviti, ali vidi se vaše zalaganje u našu djecu. Hvala ti u cijeloj ekipi, čestitam dan škole, naše, vaše i naše škole, i želimo puno dalje, puno, puno uspjeh rada. Mi smo tu, ja, to sam učenik općine, da ću vam pomagati, vama, ovoj djeci i njim roditeljima. Mi smo nije napovedali najbolji štruki, najfinji štruki Zagorja, tu su sa Pepinu Brestovcu. Još jedna čestita, još jedna pohvala. I još jedan sitni detalj, par puta smo rekli srce Zagorja. Da li znamo zašto srce Zagorja? Ste kako to pojasnili? Imamo jedini u Zagorju 9 suseda. Jedino općina Bletića ima 9 suseda oko sebe. Zato smo mi veliko srce Zagorja. Hvala lijepa, budite dobri, zdravi i lijepo učite. Slušajte tata i mame, učitelje. Hvala lijepo. Poslije topa puškare puca, načelnik je sve rekao. Hvala vam lijepa, još jedan put velika zahvala svima koji su sudjelovali i pripremali večerašnji program. Vidimo se dalje, podsjećam na stvari koje nam slijede. Svako vam dobro, odite doma, Bog vas poživi.